Blagdani u toksičnoj familiji je novi edukacijski program prilagođen ovom dobu godine. On za cilj ima definirati što znači toksični obiteljski sustav i kako mi uopće možemo definirati naše mjesto unutar njega, želimo li definirati i kako možda možemo nadići, prevazići uloge koje su nam dodijeljene, koje su uloge unutar toksičnog familijarnog sustava i na koji način možemo li mi uopće nadići tako nametnute uloge. Problem toksičnih familija je upravo to da su one toksične. Toksično znači škodljivo, znači dugoročno ima loš učinak na sve članove unutar tog toksičnog sustava i kako se nositi s tim, kako uopće regulirati odnose unutar toksične familije u vrijeme kada mi naoko nemamo izbora. Moramo provesti neko vrijeme unutar tog familijarnog sustava, na neki način nametnuta nam je određena obaveza sudjelovati. Kako uopće pristupiti tomu, kako razmišljati o tome, kako integrirati ovu poziciju unutar našeg života i ono što je možda najbitnije, je li prekid svakog kontakta jedino rješenje ili postoji li možda bolji način, ne nužno bolji, ali postoji li možda način koji je u smislu praktične izvedbe možda najprihvatljiviji i možda najbolje odgovara našim uvjerenjima, našem temperamentu i u konačnici onome što želimo. Ako niste prekinuli odnose sa svojom familijom iz bilo kog razloga, familije su vrlo složeni sustavi, ako iz bilo kog razloga prekid kontakta sa familijom za vas nije opcija, a s druge strane imate strašnu zebnju i anksioznost i nemir pri samoj pomisli na blagdane koji dolaze, možda je upravo ova edukacija za vas. Tako da javite se, prijavite se. Napravila sam i ovako iz velikog nadahnuća i nadam se u jednom vrlo pitkom obliku i formatu, tako da svima vam se veselim, javite mi se na mail. Broj mjesta je naravno ograničen, tako da požurite, startamo uskoro. Veselim vam se i vidimo se. Ćao!